Dođi. Dobro, znači uvijek malo okolo. Svijetati. Dođi. Mađeš vremena istraživati. Znači, ja sam Zoran Mikulandra. Inače, mogu se nazvati ljubiteljem životinja. Znači, volim životinje općenito. Pogotovo nekako divlje, one su mi nekako, jel? Tako je spontano ispala moja Petrunjela, našao sam preko jedne udruge koji spašavaju kao životinje i tako, i ponudio sam se kao neko ko ima uvjete i tako dalje, što ih stvarno imam, jel? I ona je krenula za Šibenik sa ovim bla bla karom, znači to se brzo odigralo. I ja tek kad je sve to krenulo, kad ona krenula prema Šibeniku, sam rekao sam sebi, kako sam to spontano brzo napravio, ne znam ni šta me čeka, šta će sad doći. Znači, dolazi mi divlja svinja i ja sam sebi kažem, ne meni šta će sad to biti, kako će to. Međutim, prvi susret i sam sa curom koja je vozila, da je ona 4-4,5 sata putovanja bila mirna, da nije pravila probleme u auti, znači bila je u boksu malome, znači spavala, bila je mirna, ko da je znala da ide na neki bolji put, jel? I tamo kako je došla, ja sam od nje ugrad u kuću jer bilo je nužno da svakih 2 sata još se daje, jer je beba još, jel? Znači svakih 2 sata se njoj trebalo davati mliko piti. I onda sam vidio jedini način da to zadovoljim te uvjete da spava blizu nje. I tako je to krenulo spontano. Sam vidio da ona ima jedno bezgranično povjerenje u mene, da sam ja u biti zamijenio njenu mamu. I samo kroz kuću kad bih se kreta, kad bih hodao, sprema bio isti, primijetio sam da me prati. Znači u stopu. Tako je to spontano krenulo, i mene impresionirala ta njena pamet u biti, baš kako i kažu da su svinje dosta pametne, ja sam se imao priliku to i uvjeriti. I nastala je ta jedna spontana ljubav, znači ja sam joj dao pažnje koliko sam moga i ona je osjetila to da je to iskreno i dala mi je svoje povjerenje. Ona ima kao mene povjerenja i odlučio sam eto zbog nje, mada da pače već godinama želim doći tu u selo i šta više provoditi vremena tu raditi. A ona je bila jedan ukidač toga da sad počinje eto taj svoj neki stari san da ostvarim, jel? I tako da to je sad jedna velika, velika ljubav, reci, velika, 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 velika. Da, hajde plesi malo, hajde plesi. Plesi malo, ajde.
Vidite, sad sam ja zvinja, sad i ti. Nemo.